davne 1986. točnije prije 34 godine, novinar varaždinski Srećko Lebinec i ja, učiteljica na drugoj osnovnoj školi Varaždin, odlučili smo pokrenuti Vanimu, varaždinske animatore. I eto, već 34 godine kroz nju prolazi niz animatora na stotine, napravljeno je nekoliko stotina dječjih animiranih filmova. Varaždin je između ostalog prepoznatljiv po Vanimi, jer nakon tih nekoliko desetljeća normalno da su filmovi obišli ne samo Hrvatsku, obišli su sve kontinente. Naravno da je ostavilo traga i naravno da se pokazala potreba da s rastom broja filmskih klubova koji su se isto zainteresirali za animaciju, nastane jedan festival baš specijaliziran za animirani film. Zanimljivo je to što Vafi i Rafi imaju kategoriju filmova djece, dakle djece kao filmskih autora, i filmove koje odrasli rade za djecu. I kad se sve skupa sažme, naravno da je to veliki utjecaj na razvoj filmske kulture općenito i na području Varaždina i na području Hrvatske. A budući da je Vafi i Rafi internacionalni festival gdje danas imamo filmove sa svih kontinenata, onda je dakle značenje vrlo veliko. Djeca koja prolaze kroz Vanimu, dakle, ili ona koja su nekad prolazila, pa su sada odrasli ljudi, sigurno će znati bolje odabrati kvalitetan film. To je i bit Vanime, da jednog dana imamo gledatelje koji apsolutno uživaju u filmu. Djeca koja žele postati animatori moraju imati na umu da je potrebno mnogo strpljenja, mnogo mašte, ideja i naravno bitan je i crtež, ali možda ne najbitnije. Školu je osnovao Edo Lukman, poznati filmski pedagog, koji je 1975. godine poželio djeci grada Čakovca prvenstveno omogućiti da nakon škole dođu malo se podružiti i raditi nekakve filmove. Naravno, učila se i malo filmska teorija, što je to kamera, kako se snima, i tako su djeca do današnjih dana uspjela proizvesti čak negdje oko 300 filmova u redovnoj produkciji i oko 1000 i nešto u raznim radioničkim produkcijama, i radimo i dan danas. Tih 300-tinjak filmova je ukupno osvojilo preko 300 nagrada, što državnih, što svjetskih, tako da smo ponosni na sav taj rad i trud koji smo uložili u radu s djecom. Kako djeca u toj dobi negdje od 8 godina pa nadalje zapravo vole eksperimentirati, crtati, modelirati razne stvari, onda dođu k nama da se malo mi zapravo više kroz igru nego kroz nekakvo učenje pozabavimo radom na nekakvom kratkom animiranom filmu. U 4. razredu, prilikom dolaska u Čakovec, krenula na šaf i ostala sam tu. To je mene obilježilo, ja sam nastavila nekakvim stopama umjetničkim i nakon toga upisala akademiju, završila animirani film i sad sam djelatnik tu. Djeca imaju pozadinu, imaju tehnologiju uz pomoć koje mogu čuda raditi. Znači, malo je granica u ovom polju kreativnog izražavanja. Ovdje su gostovali i stvarno poznati svjetski animatori, naravno i hrvatski animatori koji su radili tu s djecom, pa su isto kroz taj rad prenijeli nekako svoje znanje i toj djeci. S njima su tu povremeno dolazili i stvarno istaknuti svjetski animatori, uglavnom iz svijeta umjetničke animacije, ali bilo ih je zapravo iz raznih područja filma. 1982. godine posjetili su nas animatori iz studija Disney, konkretno 2 animatora koji su radili na dugometražnom animiranom filmu Snjeguljica. Osnovani smo 1995. godine. Ove godine ćemo slaviti 25 godina. I iza nas je zapravo burnih 25 godina sa jako puno filmova, festivala, članova. Proputovali smo tisuće i tisuće kilometara po različitim festivalima i vjerujem da je sve to pozitivno i kvalitetno uticalo na socijalizaciju svih tih naših članova i učenika tijekom svih ovih godina. Kroz sve ove godine, ponovno ćemo. Da, ok, evo krećemo. Evo sve klapa.
Mi ne radimo samo animaciju, nego i druge žanrove filmova, vrste, ali proizvodnja animiranih filmova je gotovo nadpolovična u klubu. Ponekad na nekom festivalu je gotovo uspjeh se pojaviti na njemu, a ponekad volimo i doći na festival i uzeti po neku i nagradu. Prije 11 godina kada je počeo VAFI, odmah smo i osvojili jednu nagradu i od onda nadalje svake godine smo tamo. Nismo uzimali baš nagrade svake godine i sam festival je jedan događaj gdje je lijepo biti jer se može vidjeti i puno dobrih filmova, vidjeti puno ljudi iz tog miljea i naravno ne samo iz Hrvatske nego i svijeta. Ja sam u ovaj klub zapravo došla prije baš 12 godina na zimsku radionicu i ostala sam jer mi se zapravo jako mi se svidjelo i mislim stvarno divna je atmosfera i dosta smo si prijateljski svi raspoloženi i našla sam, znači imamo i društvo mi je većinom svo tu i znači i puno mi znači to što se mogu izraziti preko filma i puno mi znači zapravo i sve te nagrade jer znači da nešto dobro radim. Onda ovo je baš Plavi Vafi koji držim koji smo dobili 2014. Frendica i ja za film. I znam da nisam bila na tom Vafiju te godine, zato je bila škola. Ali kad su mi javili da sam bila baš i sretna i da mi bi puno značilo. I mislim, stvarno je divna atmosfera i Klarić i Lopatić su divni i sve onak sad je ovako to zvuči dosta pekmezasto, ali eto. Jubilarno 20 godina škole, od kada smo počeli stvarati, od kada smo počeli sakupljati mlade crtače, animatore, ženje nekih novih saznanja. Naravno, sve je to nastalo u jednoj suradnji sa Zagrebačkom školom crtanog filma, na čijim smo krilima i temeljima praktički mi krenuli. Jako puno zainteresirani od prvog dana i evo do dan danas, ovih 20 godina imamo, pa neću sad pretjerivati, ali skoro 500 produciranih filmova. Izvukli smo jako puno nagrada i priznanja što na državnom nivou, što na europskom nivou, čak i na svjetskim festivalima animacije. Mi smo osvajali stvarno puno prvih nagrada i puno posebnih priznanja. Ja bi jedino poručio mladima da svi oni koji se boje pod jednim nazivnikom ne znamo crtati, da to ne postoji. Nije važan diznijevski crtić, kako ja kažem, nego je važan ideja i da se onda ta ideja preko papira, odnosno preko crteža animira i šalje neka poruka svima ostalima. Odlična stvar u vezi ove škole je bilo što mi je dala odlično mentorstvo i odličnu skupinu druge djece sa kojima sam ja mogla zajedno razvijati ideje, komparirati naše stilove, što volimo raditi. Moj posljednji autorski film zove se Saturn u lavu. Njega sam napravila u sklopu Likovne akademije kao završni rad i dobio je 5 nagrada i bio je na otprilike 50-ak festivala. Nama je nekakav plan da svako dijete prođe isti kurs, ali da u konačnici napravi svoj vlastiti animirani film. Mi možemo sugerirati da se neke stvari mogu malo drugačije ispričati ili drugačije napraviti, ali u konačnici to mora biti autorsko djelo. Kad rade, ovdje rade svi zajedno, znači nije da je svako odijeljen. A naravno da svaki polaznik čiji film osvoji nagradu, to je njegov, naravno, kruna uspjeha. Mi znači kada s njima radimo, u nagradama uopće ne razgovaramo. Čak i u festivalima ne razgovaramo. Ideja je da oni prvo moraju biti koncentrirani na ideju, na animaciju, da taj proces savladaju. Ne smiju raditi filmove radi nagrada, moraju raditi filmove radi publike, radi sebe. Znači da u tome uživaju. Jer ako je cilj idem napraviti film da osvoji nagradu, onda ga nemoj ni raditi. To je krivi stav. Tako nam je da će se ipak, s obzirom na sve vanima, održati i ove godine u malo drugačijem obliku, ali
Evo, super stvar je što će znači, djeca i polaznici imati priliku da njihovi filmovi ipak budu viđeni, a da ne moraju čekati sljedeću godinu, što je slučaj sa mnogim drugim festivalima u Europi i u svijetu.